Bog ekipa i dobrodošli u Recipeci kuhinju i još jedan put. Danas radimo fenomenalne pizza pužiće. Fina je jedan snack koji je obavezan u mojoj kuhinji za sve dječje rođendane, za sve nekakva neobavezna druženja, za bilo kakve fešte gdje smo znali pozivati veći broj djece, pogotovo dok su klinci bili mali. Sa pizza pužićima je odlično to što ih možete napraviti u nekoliko različitih verzija. Najbolje od svega je da su relativno brzo gotove. E sad, pizza pužiće možete napraviti sa svojim domaćim tijestom za nekakve kiflice, za klipiće, znači klasično dizano tijesto. Recimo, ako vam treba baš takav recept za dizano tijesto, potražite evo upravo ovdje na Recipeci YouTube kanalu jedan fantastičan recept za domaće kiflice. Imate također jedan odličan recept za ružice od dizanog tijesta sa pekmezom. Znači, to su sve slični tipovi dizanog tijesta koje možete iskoristiti upravo u ovom receptu. To je malo duža verzija, jer ćete morati čekati da se tijesto umjesi pa da se digne. Ako želite biti brzo gotovi, nabavite gotovo tijesto za picu, za klipiće ili slično. Stvarno se može naći u svakom većem trgovačkom centru. Ja ću vam danas evo napraviti pizza pužiće upravo od takvog jednog gotovog tijesta za picu. Možete također pizza pužiće napraviti sa lisnatim tijestom. Znači, ili ćete kupiti zamrznuto lisnato pa ga razvaljati, pa onda zarolati, a možete također naći evo u ovakvim pakiranjima već lijepo razvaljeno lisnato tijesto. Na vama je da odlučite kakvi će biti vaši pizza pužići. Idemo se sad baciti na posao. Za početak razmotati ovu rolicu pizza tijesta. E sad, s obzirom da se ova kupovna tijesta za picu ovako već razvaljena, jako vole zalijepiti za ovaj podložak, a mi ćemo to morati narolati. I idem ja to sve skupa ovako malo olakšati si život. Poobrašniti radnu površinu. Ne, previše, tek ovdje se baš ne zalijepi jako. I ovo tijesto lijepo prebaciti i ovako ću puno lakše skinuti ovaj. U biti je to papir za pečenje u koji je ovo tijesto već zamotano. Da bi oni bili pizza pužići, moramo pripremiti one sastojke koji su tipični za izradu pice. Znači malo kečapa, ili kupovnog, ili domaćeg. Nešto naribanog sira, to može biti gouda, može biti emmentaler, može biti mozzarella tvrda pa naribana. Znači onaj sir koji imate i naravno salamica koju je dobro isto tako ovako prethodno naribati. Kruna svega, malo origana. Za početak, cijelu površinu ovog tijesta idemo premazati sa nekoliko žlica kečapa. Sad da bi na redu nadjel, znači prvo rasporediti cijelom površinom naribanu salamu. To može biti šunka koju najviše volite, koju imate možda u hladnjaku. Baš je sve jedno, znači ovaj recept definitivno možete prilagoditi sebi. Ako na primjer uopće ne jedete meso i ne želite ovako nešto napraviti, možete pizza pužiće napraviti bez ovog mesnog dijela, samo sa sirom. Biće jednako ukusno, znači radila sam evo i u toj varijanti. Tako da postoje različite opcije. Možete se isto tako poigrati pa staviti možda i malo naribanih gljiva, opet ako imate. Prilagodite, kažem, onaj okus koji najviše volite. Ovako. Završit ćemo sa ribanim sirom. Ovog nadjeva ne treba biti previše, jer ćemo ipak raditi male roladice, pa da ne bi sve skupa onako jako curilo van. Znači, nemojte pretjerati s nadjevom. Cijela površina. Sada to idemo sve skupa zarolati. Znači od ove duže strane ćemo rolati kako nam ne bi rolade bile predebele. Znači i polako ga saviti. Svaki put kad savijenete roladu malo je stisnite još prstima kako bi se nadjev onako više priljubio. I to je to.
Pripremite velike vrste za pečenje. Najjednostavnije, ako imate papir za pečenje, uložite i papir za pečenje. Ako nemate, premažite onda lim sa mašću. I sad idemo izrezati male pužiće. Znači, otprilike neka roladice budu debljine centimetar do centimetar i pol. I bilo bi dobro da vam budu podjednake debljine sve, kako bi se ravnomjerno ispekle, naravno. Količinu opet prilagodite sebi, sve ovisi za kakvu priliku ovo radite i za koliko osoba. Znači, možete ih napraviti u tri lima za neku veliku feštu, sve je na vama. A možete i recimo za nekakvu jednostavnu večericu samo za dvoje, i to je izvedivo. To. I sada idemo roladice lijepo složiti u ovaj lim za pečenje. Znači, prstima ih malo još ovako oblikujte. Ostavite razmak između pojedinih, kako se ne bi baš slijepila prilikom pečenja, jer ipak je ovo dizano tijesto i ono će se dosta dičiti dok se bude peklo. Evo, ovo je još jedna majušna je, nam je ispala na kraju. I sada, s obzirom da nisam origano stavila preko cijele površine dok sam razmazivala, možemo staviti origano evo ovako na kraju, na svaki ovaj pužić malo origana. Da nam miriše na picu. Ovako. Znači, možete ga izostaviti apsolutno ako ne volite origano. A, možete ga ovako. Sjetite se na vrijeme uključiti pečnicu, zagrijati je na 200 stupnjeva i čim smo ovo sve napravili, pica pužičicu spremni za pečenje. Peku se nekakvih 20 minuta, vidjet ćete da su gotovi kada dobiju lijepu onako smečkastu boju. I evo ga, pica pužići su se ispekli, pogledajte kako su lijepo porumenili, postali su onako zlatno smečkasti, prefino mirišu, lijepo su se nadigli i evo čisto da vidite i sa donje strane fino krckalo i zapečeno. Jedino što sada preostaje lijepo ih skupiti u nekakvu finu dijelu za posluživanje, pozvati dobru ekipu i uživati u svakom zalogaju. Nadam se da vam se ovaj recept svidio, ako je tako stisnite koji like, upratite Recipeci YouTube kanal ako to niste, pretplatite se, potpuno je besplatno. Budite s nama i neki sljedeći put. Vidimo se!